Poštovani gledatelji, dobra večer, gledate Radosnu vijest. Hrabro naprijed, promjena je moguća. Riječi su sestre Elvire Petroci, utemeljiteljice zajednice Čenakolo, koja je brojne mlade izvela iz pakla ovisnosti i darovala im novi život. Ta zajednica ove godine slavi 25 godina postojanja u Hrvatskoj i u našoj mjesnoj crkvi. Zajednicu Čenakolo utemeljila je talijanska časna sestra Elvira Petroci 1983. godine kao odgovor Božje nježnosti na vapaj mnogih mladih koji izgubljeni, izvarani i razočarani traže radost i smisao života u lažnom blještavilu svijeta. U gradiću Saluzzo na sjeveru Italije rađa se mjesto prihvata, ljubavi i služenja životu, mjesto koje je tijekom godina postalo izvor nade i uskrsnuća za mnoge izgubljene u svijetu tame i tuge, marginaliziranosti, očaja i ovisnosti. U zajednici sam evo skoro 6 godina i vrlo sam zbužen jer sam prije 3 dana došao iz Brazila, bio sam tamo misionar. Teško je uopće to izraziti ovoga riječima. Meni baš ovo sami srce udara, ne zato vi snimate, nego zato jer još sam tamo, još je sve to tako burno, no. Susreš svu tu djecu sa djecu sa ulice, toliko ranjeno u potrebama, a i ja sam došao tamo ranjen. I onda kad se susrele te rane, onda dođe prisutnost Božja i dođe ozdravljenja, ne. Još kao malo dijete možda sam bio osjetljiviji, povučeniji, ne. Onda dođeš neke godine odrastanja gdje tako si povučen nekakvim krivim idealima, ajmo tako reći, ne, dođeš na nekakav krivi put pa se gubiš. Ja sam ušao u zajednicu s 27 godina, 28 godina, znači prošao sam i studije i molitvu i padove i uspone i sve. Na kraju sam došao do toga, sam bio baš ono nesretan, da sam sve probao u životu, a više me ništa nije zadovoljavalo. Ono, ne. I tako u jednom traganju, ne da sam se samo digao i ponovno rodio, već ono i cijela obitelj i sve. I desili su mi se baš ovoga najljepši trenuci u životu, baš ono u zajednici, u zadnjih 6 godina, ne. Iako mogu reći da prije zajednice nisam imao jedan jako ružan život, ne. Živio sam jedan dobar život kao student, iz jedne dobre obitelji, ne. Ali nekako, tu sam se baš susreo sa jednim živim Bogom, ne? S jednom konkretnom stvarnošću, ono. Ne sa nekakvim iluzijama, ono. Nego baš to galiti rukave, nažuljati koljena i raditi, živit, ne. A onda opet u misijama, ponovno sa sobom kao s malim djetetom, ne, i ponovno nekako odrast, ono, dobio sam dar da se ponovno rodim i još jedan put proživim svoje djetinstvo, ne. I tako, puno milosti za mene i obitelj. Majka Elvira kanila je prvobitno otvoriti samo jednu kuću, ali kao i obično Božji planovi, veći su od ljudskih. Mladi joj dolaze sa svih strana i traže da budu primljeni, želeći započeti novi život. Tako se tijekom godina kuće zajednice Čenakolo, nazvane bratovštine, umnažaju, najprije u Italiji, potom u Europi i naposljetku širom svijeta. Trenutno postoji 61 bratovština u 18 zemalja svijeta. Od toga je u Hrvatskoj 8 bratovština, 7 muških i 1 ženska, kroz kojih je u ovih 25 godina prošlo oko 3000 mladih. Pa uvijek je lijepo i korisno okrenuti se iza i pogledati vrijeme koje je prošlo. U tom vremenu čovjek prije svega se mora dragom Bogu zahvaliti. Ja vjerujem da cijela Hrvatska i svi oni koji su upoznali zajedno Čenakolo mogu reći samo Gospodinu hvala, jer je Čenakolo nešto što nas je s neba po srcu majke Elvire spustilo i došlo u ove naše krajeve i pružilo ruku i otvorilo srce mnogima mladima koji su bili u poteškoćama, koji su bili izgubljeni, koji su bili u ropstvima ovisnosti. Nisu samo spašeni mladi, nego isto tako i njihove obitelji. To je jedno veliko uistinu hvala dragom Bogu. Ali isto tako kao i svaki rad, koliko god on bio Božji, prolazi kroz nas ljude, kroz naše ograničenja, kroz nekakve naše promišljanja, razmišljanja, nekakva naša djelovanja. Tako da čovjek i vidi svoje pogreške, vidi neke stvari koje treba popraviti i uvijek je nekakva godišnjica i prilika da pogledaš nazad, da se preispitaš, da naučiš nešto iz nekakvih grešaka iz prošlosti i da nastojiš biti u budućnosti bolji. Na dvodnevnom programu obilježavanja 25. obljetnice u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu okupilo se više stotina štićenika, roditelja i prijatelja, jedne od najpoznatijih i najuspješnijih terapijskih zajednica za liječenje ovisnosti. Euharistijsko slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić, koji se tom prigodom prisjetio osobnih susreta sa sestrom Elvirom, njezine iskre u očima, dobronamjernosti i širokogrudnosti, te neumornosti zbog čega se svi u zajednici osjećaju kao članovi obitelji, kao djeca njezina duhovnog majčinstva. Vremena se mijenjaju i jedna karizma ako hoće ostati živjeti na
zemlji u nekakvom društvenom kontekstu mora ići u korak sa svojim vremenom. Tako da u zajednici Čenakolo puno toga se događa, zadnjih 10 godina puno promjena se događa, a nastoji se u biti služiti životu. Znači, ipak život mladih ljudi koji se nalazi u nekakvim poteškoćama, on je taj koji diktira neko vrijeme i koji nas uči i podučava, u biti nas provocira i pita kako da se postavimo da tom životu koji u poteškoćama pomognemo. Tako da ima puno promjena u zajednici Čenakolo. Puno se zadnjih godina više bavimo resocijalizacijom, pa smo počeli čak nešto raditi u socijalnom poduzetništvu, u novom načinu prihvaćanja mladih koji su u poteškoćama. Puno toga se radilo na prevenciji, još uvijek se radi na prevenciji po školama, kroz predstave. Naš rad je uistinu vrlo, vrlo, rekao bih, ono, bogat, nadam se i učinkovito. Problem nije u tome da se treba nekamo popeti. Problem je u tome da treba znati sići na dno, do onoga posljednjeg, najslabijeg. Riječi su sestre Elvire koje su podigle zna brojne mlade, koji sada nesebično pomažu onima najpotrebnijima i riječju i djelom. Bila sam u Meksiku, bila sam tamo 3 godine i osjetila sam tokom mog puta u zajednici poziv da idem u misije, jer mislim da je to bilo ono najmanje što sam mogla učiniti za uzvratiti za ono dobro što sam ja dobila u zajednici. A u Meksiku mene je dotaklo puno vidjeti te ljude koji su siromašni, koji ponekad nam dolaze djeca koji nisu imali ni vode u kući, koji nisu imali šta jesti, i vidjeti ih ući u našu zajednicu, biti s njima, provesti vrijeme s njima, darovat se njima je bio veliki dar za mene, ono, jako me je obogatilo. Tijekom godina snažno privučeni načinom života, vjerom, zajedništvom i služenjem koje su iskusili u zajednici, majci Elviri su se pridružili mladi volonteri, laici, obitelji, posvećena braća, od kojih nekoliko svećenika i posvećene sestre, koji su se u potpunosti angažirali u ovom dijelu, živeći zajedno s prihvaćenim osobama na bratskom putu iz tame u svjetlo, koji vodi ka ponovnom otkrivanju radosti vjere, ljepote života i istinske slobode. Pa ja sam sretna što sam se vratila, ipak ovoga, osjećam u srcu već da mi fali sva ta dječica, ono, ali sam jako sretna i evo, zahvaljujući tom iskustvu, osjećam se stvarno sretnom što imam taj dar da sam rođena u Europi, jer prije to nisam ni znala cijeniti, sve ovo što imam oko sebe, što imam obitelj, što imam ljude koji me vole, i znati da li drugi to nemaju i da puno djece to nema, evo, to me jako dotaklo. Pa planiram izaći zajednici, tako došlo je, sazirilo je to nekako u meni te odluke i... Jel se bojite izlaziti? Ma ne. Nije to ono, sad ja izlazim iz zajednice, pa ja ću samo živjeti zajednicu vani na jedan drugačiji način. Ono. Jer ljudi često imaju jednu krivu sliku da je zajednica ono, nekakva terapijska zajednica, nekakva ono, komuna. To je zapravo jedna škola života, jedno sveto mjesto gdje se moli, gdje se druži, gdje je prijateljstvo. Kao vani, ono, ne? Kao ljudi vani, samo što možda vani ono, imaš kuću, imaš svoj auto, malo imaš možda više slobode, ali imaš jednu drugačiju slobodu koja se ne može kupiti, ne? Tako da nije sada s tim izlaskom iz zajednice da planiram ono, planiram sve stvari koje sam naučio, nastaviti živjeti na jedan drugačiji način, prilagoditi ih za život vani. Ne? Ovi mladi ljudi sretni su što su se vratili iz dalekih zemalja u lijepu našu, što su se vratili u svoje obitelji i među ljude koji ih vole i za njih mole. Vjerujemo da će ih pouzdanje u Božju providnost voditi do ispunjena i radosna života. Vokalno-instrumentalni sastav Aurora iz Župe solinskih mučenika u Ninčevićima proslavio je 10. obljetnicu postojanja. U povodu 10 godina djelovanja glazbenog sastava Aurora u prepunoj crkvi Kraljice mučenika u Ninčevićima u Solinu održan je koncert duhovne glazbe Zajedno u Kristu. Bila je to prigoda sjetiti se početaka nastanka toga glazbenog sastava. Pa ja bih počeo sa jednim vrlo zanimljivim ovim događajem u Župa, to je Magdalena Boban, ona je bila bolesna na srce, ali je jako imala osjećaj okupiti oko sebe broj djece koji bi pjevali, da bi ona vodila pjevanje u crkvi, i s njom se jako sprijateljila Marijana Baričević, i međutim, eto, nažalost, Magdalena je umrla.
I kao da nam je ostavila jednu oporuku da moramo nešto napraviti, da budu malo življe mise, da mladi se okupljaju, da djeca pjevaju i tako dalje. I onda smo o tome razmišljali i evo, našli smo zajednički jezik, ovi su prihvatili suradnju, ja sam im bio potpora, vidjeli smo da to možemo, pa svaki početci su teški, ali danas nakon 10 godina smo jako zahvalni Bogu i to na jednoj istinskoj suradnji. A to je, znate, obično dođe među ljudima do nekakvih trzavica, ko će biti prvi, ko će biti zadnji. Tu smo našli zajednički jezik, da ne treba niko biti prvi, da smo svi prvi, moramo se svi boriti da budemo prvi, da Isus je prvi koji proslavljamo njega sa svojim pjevanjem, tek tada možemo biti zahvalni Gospodinu da možemo pjevati. Visa Aurora je krenila sa svojim prvim koracima prije prilike 10 godina. Naime, bili smo na jednom posjetu u zajednici Čenakola Ugljanima. Tamo smo vidjeli mlade koji svojom pjesmom slave Boga i zaista nam se svidjela ta ideja. I u autobusu, uz Božju providnost, se i nama rodila ta ideja da krenemo i mi sličnim stopama. Naravno, početak, kao svaki početak, bio je malo nesiguran. Nismo znali kako šta, ali uz veliku podršku, naravno, našeg župnika Donante, koji nam je i dan danas podrška, to je krenilo. S početka nas je bilo otprilike 8, međutim, kako smo se više uključivali u nedjeljne svete mise, više mladih je došlo, pitalo da bi željeli oni pjevati. Imali smo i dječji zbor, pa i cure kad bi se i krizmale i prišle u srednju školu, pa bi prešle i u naš zbor, to jest u Visa Aurora. Sam naziv Visa Aurora iz početka nije bio taj, međutim, evo kako smo morali nekako dati si ime, jednostavno se stvorilo Visa Aurora, Zora i to je tako krenulo. Sada trenutno bend broji 15 članova, s tim da naravno je bilo i onih članova koji su i otišli, koji su se i udali pa otišli u druge župe, neki su jednostavno otišli, neki su se povukli sve druge vode i tako. Za mene osobno Visa Aurora znači dio mene, znači to je evo prvenstveno obitelj gdje se ja dobro osjećam, gdje ja se osjećam dio nečega. Osjećati se dio nekoga, nečega je jako bitno uopće za čovjekovu egzistenciju. Vremena zaista iziskuje za sve, za bilo koji oblik partnerstva, za nekakvu suradnju treba vremena. Iz početka je možda to bilo ono, ko će mi sad, pa ajde, ali evo kad se s nekim toliko dobro sprijateljite, uživite, a kad i vidite cilj, a taj cilj da je pjesmom slavimo Gospodina, onda to zaista je jedan jako lijep osjećaj, lijepo druženje. Kako je vrijeme prolazilo, vokalno-instrumentalnom sastavu Aurora pridružili su se i novi članovi. Već 7 godina sam ponosni član ovog Visa, vokalno-instrumentalnog sastava Aurora. To je za mene nešto neprocjenjivo. Znači, kada ste tu, kad mi svi zajedno pjevamo, kada animiramo mise, to je jednostavno nešto što se riječima ne može opisati i svakako želi, ja bi to preporučila, neka to barem, eto, bar jedan put neko osjeti u svom životu, jer stvarno je poseban osjećaj. Ja sam zapravo uvijek, kad sam prije ovaj bend postao već 10 godina, znači prve 3 godine ja sam uvijek dolazila nedjeljno na misu, gledala sam kako to stariji rade i kako bi to bilo da sam ja tu, šta bi ja tu, kako bi to izgledalo. Jednostavno to me nekako potaknulo. Onda kad je naša voditeljica došla do ideje da i mene pozove, jer ja sam bila članica i manjeg zbora dječijeg, i kad je ona došla na tu ideju da bi ja mogla pjevati, to se meni onako svidjelo. Osjećala sam se onako već odraslo veliko i zašto ne probati, jel? I tako sam zapravo došla i ovo ostala 7 godina i nadam se još dugo. Mislim da sam među mlađim članovima ovdje u bendu što se tiče staža. Jednu možda 3 godine sam član, iako je baš proletjelo brzo. Moji počeci u Vis Aurora bili su vezani uz nedjeljne mise. Kako sam dolazila na nedjeljne mise, slušala sam njih, to mi se onako svidjelo, a onda i na poziv naše voditeljice Marijane sam se pridružila i evo, nadam se da će isto tako dugo potrajati koliko god bude moglo.
Pa evo moram priznati, s obzirom i na sve obaveze koje imam i ja i svi ostali članovi, da nas zaista povezuje ta prvenstveno ljubav prema slavljenju Boga. Druga stvar je da smo izrazito dobri kao ekipa, vlada jedno veliko prijateljstvo i onda uz sav taj način života koji je ubrzan i to sve, ovdje imamo ipak jedno utočište. I kad smo tu, čini mi se da zaboravimo na sve ostalo. I to vrijeme koje provodimo jedni s drugima, mislim da je zaista vrijedno. Osim što animiraju nedjeljne mise te svojim talentom kojim je gospodin darovao slave upravo njega, članovi benda Mladih Aurora iz Župe Solinskih mučenika sudjeluju i na brojnim koncertima i festivalima duhovne glazbe. Mi slavimo rođendane ovdje, znači nismo samo striktno bend koji će tu doći odsvirati svoj sat vremena, nego mi jednostavno želimo proživjeti sa svakim od naših članova njegove posebne dane, njegove tužne dane, želimo biti potpora i snaga jedna drugome, što je isto jako bitno u životu, jer mislim da ako se nešto samo temelji isključivo na nekom standardu, nekim normama, da to ne može baš dugo opstajati, nego jednostavno trebamo biti samo ljudi. Svaki od nas treba biti samo čovjek i mislim da na takvim temeljima sve može opstati, da na takvim temeljima sve raste. Također smo sudjelovali i na nekim drugim festivalima, na Sudamija Festu, na Papa Festu, često sudjelujemo i u drugim župama na pozive, radujemo se takvim gostovanjima i volimo širiti naše vidike i druženja i prijateljstva. A da su ovi mladi ljudi potpora jedno drugome i da među njima kao i sa župnikom vlada jedno lijepo pozitivno ozračje, svjedoči i župnik Donante. Ja volim pjevati. I znam kad su zornice da meni dođu ljudi pa kažu pa kako ste jutro smogli opet pjevati pa nama se spava, pa ja kažem upravo da vas razbudim pa slavimo Boga pa veseli smo. I tako da i običnog dana meni je nekako kao da mi nešto fali ako ne zapivamo koju pismu. I oni su to na meni prepoznali, neki žele ugoditi meni, a preko mene gospodinu Bogu i tako mi je jako drago kad mi svi slavimo gospodina sa pjesmom i sa molitvom. Jel se zna dogoditi da oni žele neke pjesme pjevati u liturgiji, a da vi kažete ne, ne dolazi u obzir, to je za koncerte, a ne za liturgiju? Pa evo, to ste dobro postavili pitanje. Oni jako prate moje nastupe, odnosno moje propovjedi. Redovito imamo klanjanje svakoga četvrtka. Ja još nikad nisam doživio da smo došli na tom području do sukoba. Znači, rekli smo, nema smisla da jedin drugima kontriramo, sve se zna što je. I oni jednostavno prate ono što se može pjevati. Nisam nikad došao u takvu jednu situaciju. Na koncertu duhovne glazbe uz slavljenike vokalno-instrumentalnog sastava Aurora sudjelovalo još 10 glazbenih sastava Splitsko-makarske nadbiskupije, koji su svoje čestitke izricali pjesmom. Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan i želim vam još mnogo, mnogo njih, bar da još do 110 doživite i da nas zovete svake godine da pjevamo s vama. Čestitamo u ime Vis Veritas Eterna. Ured za pastoral mladih Splitsko-makarske nadbiskupije započeo je s 13. sezonom Katoličke malonogometne lige Ivan Pavao II, kojoj je cilj nova evangelizacija preko športa. U organizaciji Ureda za pastoral mladih Splitsko-makarske nadbiskupije u Župi Svetoga Josipa u Dugom Ratu svečanim euharistijskim slavljem započela je nova 13. sezona Katoličke malonogometne lige Sveti Ivan Pavao II. Već drugu godinu zaredom domaćin je Župa Svetoga Josipa iz Dugoga Rata, čija je nogometna ekipa prošlogodišnji osvajač prve katoličke malonogometne lige na biskupijskoj razini i osvajač fair playa na nacionalnoj završnici u Mostaru. Uloga sporta inače, a onda posebno i u Župi, je dosta velika, jer okupiti mlade oko sporta, a onda još više oko oltara, oko Krista Gospodina, dati tom sportu jednu duhovnu dimenziju, ono je što izgrađuje mladog čovjeka.
nije uzaludno reći u zdravom tijelu i zdrav duh, jel tako? A ovdje može biti obrnuto, u zdravom duhu, zdravo tijelo. Evo, tako se mladi itekako mogu što više izgrađivati. Kako smo svi jako dobri u toj ekipi, odlučili smo tu jednu, taj naš rekreativni nogomet digni na jednu veću razinu i okušati se u tom natjecateljskom dijelu, a i usput, evo, da nas se zbližimo još više ovako ko prijatelji i tako. Pa eto, odlučili smo se da se malo zabavimo, da se družimo, da nekako da eto imamo jednu dobru momčad, tim i prvenstveno radi ekipe i druženja. Druženje s momcima koji se inače družimo, svi funkcioniramo kroz tu katoličku ligu i na neki poticaj, na primjer, da budemo malo, možda malo bolji. Misno slavlje predvodio je nadbiskup Marin Barišić, koji je u svojoj propovjedi usporedio katoličke malonogometne lige s jednom velikom obitelji u kojoj vlada zajedništvo, ljubav i prijateljstvo. Prije samoga kraja mise nazočnima su se obratili dr. Don Mihael Prović i Mladen Jurić. Ove godine ima i nekolicina novih ekipa, što iznimno veseli mene i cijeli ured za mlade, jer i ostale župe pomalo ulaze u rad nadbiskupijskog ureda za mlade, prepoznaju naš rad i eto, širimo našu obitelj i aktivno. I vjerujem da će se taj trend nastaviti i narednih godina. Večerašnjom svetom misom započeli smo 13. sezonu katoličke malonogometne lige Sveti Ivan Pavao II. I evo, nadam se da će ona biti uspješna, borbena, ali istovremeno za sve te ciljeve zabijanja gola, da će ishod biti jedno lijepo vjerničko i kršćansko življenje njihovog osobnog života. To su mladi ljudi koji evo, na svom životnom putu vjerojatno tražu svoj smisao, tražu svoje životne pozive i nadam se da će i kroz ovaj sport uspjeti dozrijeti i doći do nekih svojih lijepih životnih ciljeva. Nadam se da evo Katolička liga to im omogućuje i nadam se da evo uz potporu Ureda za pastoral mladih to će uspjeti i evo čekamo ko će biti pobjednik 13. sezone Katoličke malonogometne lige. U tijeku su završene pripreme za još jednu veliku volontersku akciju 72 sata bez kompromisa. Projekt se ove godine odvija istodobno u 6 gradova od 12. do 15. listopada. Mladi će u 72 sata fizički raditi i uređivati okoliš, sudjelovati u kreativnim radionicama s osobama s posebnim potrebama, skupljati donacije za socijalno ugrožene i sl. Prijaviti se još možete. Ured za pastoral mladih, studentski centar i Splitsko sveučilište organiziraju trodnevnu duhovnu obnovu 13. do 15. listopada pod geslom Blagoslovljen da si oče gospodaru neba i zemlje što si od tajstva kraljevstva objavio malenima, koju predvodi fra Marin Karačić. U petak u 20 sati misu Dođi duše presveti predvodi nadbiskup monsignor Marin Barišić. Volonteri Crkve Svetoga Filipa Nerija iz Splita organiziraju svoje 10. jubilarno hodočašće u Lourdes od 13. do 16. listopada. Hodočašće je namijenjeno osobama s posebnim potrebama, bilo koje vrste hendikepa i članovima njihovih obitelji, te je potpuno prilagođeno nepokretnim osobama u kolicima. U nedjelju 15. listopada na župnoj misi u 9.30 župni župe Svetoga Ivana Krstitelja na Splitskom Trsteniku Don Ivan Simunić blagoslovit će kip Svetoga Ivana Pavla II. Budući da je taj svetac prije 19 godina slavio misu župi na Trsteniku, kip će biti smješten u polivalentnoj dvorani. Župa Svete Trojice na Splitskom Poljudu slavi 50 godina postojanja u nedjelju 15. listopada središnjim misnim slavljem u 11 sati koje u svetištu Svetoga Ante predvodi nadbiskup monsignor Marin Barišić. Zajednica bračnih susreta organizira svoj redovni bračni vikend od 20. do 22. listopada kod časnih sestara na Kamenu u Splitu, te poziva sve bračne parove da probude svoju bračnu duhovnost, osnaže kvalitetu svojih odnosa i obnove svoje bračne zavjete. Prijaviti se možete bračnome paru Bajić. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Do sljedećega utorka u isto vrijeme. Lijep pozdrav!